Koji stvari od vas dvojica? Ja. Ti? Koji si godiš? Pet, ja mogu 2006. 2000? 2006. O, peto? Da. Bravo, ti? Ja sam 9, ja sam 2006. Bravo. Bilo malo trene? Pa malo trene, prvo utakmice. Dobro, ali sad je sljedeća utakmica bit će još bolje. Da sad si igrao za juniore, tako? Za kadete. Za kadete. Počeo si da s prvim timom treniraš. I šta si osjetio kao konačno i... Kako je osjećaj to bio? Uzbuljen sam bio i drema malo na početku. Na kraju si dao koš, ovakav delirium, ovako navijanje nije bilo nikako. Svakak pamtit ćeš ovo. Hvala. Dobro. Ti? Ti si već ovo, ti je koja? Druga, treća? Drugi put da ulazim, a na klupu sam bio. Da. Nekoliko utakmica i... To ti je prva trojka, šta? Da, prvi poen i osjećaj je nevjerovatna stvar. Da. Koji si razviti? Ja tako lakše. Prvi srednji. Treći? Prvi srednji. Prvi? A ti si? Ja drugi. Drugi razviti? Vi tek ima da igrati.